Dobar dan. Tijekom sljedećih 15 minuta, koliko će trajati ovaj video, naučit ćemo nešto o opticajnom sustavu kod čovjeka, o srcu kao njegovom važnom i pokretačkom dijelu i također ćemo ponoviti, ali vjerujem i naučiti nešto novo, o procesima disanja i prehrane, važnosti snabdijevanja organizma kisikom i hranjivim tvarima zbog na kraju oslobađanja energije. Tijekom filma trebali biste dobiti odgovore na ova pitanja. Evo, zapamtite ih. Getting oxygen throughout our bodies is a surprisingly difficult task. Gas enters cells by diffusing in from their surroundings, and that only happens efficiently over tiny distances. So, for oxygen to reach the cells within our bodies, it needs a transportation network. This is where our 20 trillion red blood cells come in. Ovo ovdje je prikaz protoka krvi kroz srce i kroz tijelo, dakle prikazan je takozvani veliki i mali krvotok. Mali krvotok odnosi se na put krvi iz srca prema plućima, gdje se ova venska krv, koja se inače označava plavom bojom kao što je i ovdje, obogaćuje kisikom. Dakle, to ste vidjeli na onom filmiću kako kisik prelazi na eritrocite, odnosno crvene krvne stanice, i krv koja je obogaćena kisikom zatim odlazi opet u srce i iz srca, dakle, odlazi prema cijelom tijelu i na taj način je osigurano snabdijevanje svih stanica u tijelu kisikom. A kako bismo dobili dojam kolika je otprilike snaga srca prilikom jednog otkucaja, odnosno stezanja mišića, evo to je zgodno prikazano ovdje u ovom kratkom videu. Vjerujem da nakon što smo odgledali ovaj video znamo odgovor na ova pitanja